o ljudskoj gluposti. Noću, u intimnom, poluglasnom razgovoru sa samim sobom, nikako ne mogu zapravo logički objasniti zašto se u posljednje vrijeme toliko uzrujavam zbog ljudske gluposti. Kad bi tuđa glupost bila neugodna kao naša vlastita zubobolja, to bi se još moglo objasniti. Gnjili zubi truju raspoloženje. Od zubobolje ne može se spavati. Ali ovako? Kako ovako?